Kad govorimo inače o Dinamovim protivnicima, svi su tu redom negdje blizu Dinama, ali nekako dojma smo da Dinamo ipak u konačnici konkretniji. Ali što misliš o ovom mladom gledatelju, da odgovorimo? Može li se skupiti dovoljan broj bodova Rijeka i Dinamo u ovoj sezoni da možda već u onoj sezoni tamo imamo dva predstavnika u predkolima Lige prvaka? Pa zašto ne? Kad je to bilo, čovječe? Znači, kako si ti bila? Ovako mala si bila. Kako i Franko isto. Čovječe, joj, majko, dobro. Znači, o vrijeme Asanovića i Vulića, je, kaj je to bilo. Izvoli, Franko. Pa zašto ne? Mislim da se Rijeka u posljednje 2-3 godine nekako diže i stvarno je svake godine sve bolja i bolja. I mislim, evo sad i ovu zadnju utakmicu protiv Sevilje, da su pokazali da su stvarno do odlična momčad. I isto tako i u derbiju kojeg smo igrali, vidjelo se jednostavno mogla je presuditi na njihovu stranu. Znači, mogli smo mi izgubiti, eto, na kraju, hvala dragom Bogu, smo dobili. I tako da bi to bilo jedna zaista lijepa priča. I ne samo Dinamo i Rijeka, bilo bi lijepo kad bi još više predstavnika bilo u Europskoj lizi ili Ligi prvaka. A kad smo već kod Rijeke, što tiče prvenstva, jedina konkretna opasnost vam puše s Kantride upravo. Misliš da Rijeka ima kvalitetu da ugrozi prvu poziciju? Pa mislim da jednostavno oni stvarno imaju i ne samo prvih 11, nego imaju i dosta jaku klupu i sigurno da će biti neizvjesno do samog kraja. Tu jesu 4 boda prednosti koja imamo, međutim, kažem, ove sezone su dosta jaki, dosta dobri, doveli su i dosta dobrih pojačanja i mislim da će to biti borba do samog kraja.